Ništa nije normalno i sve je manje normalno. Sve manje, braćo i sestre. Postoje luksuz. Pa ovako, ako hoćete, i ovdje u ovim zonama, luksuzno je danas razgovarati sa normalnim čovjekom. Prosto izgubili i tu naviku. Obično razgovaramo jedni sa drugima, tako, u teškim stanjima. Muke, nevolje, problemi, bolesti. I ono, ako naiđeš na normalno, ti prvo posumnjaš. Zaboravio si kako to izgleda. Vidi, stvarno je normalno. Ali to bude onako tren, dva, malo utješenije i opet u zonu ludih koji se prave da je sve normalno.